Drage petašice i petaši, nastavljamo gledati poprilično napeti film Koko i duhovi. Kao što sam već i rekla, možda ste film i odgledali, ali sada ga gledate kao pravi profesionalci i uočavate pojedinosti u filmu. Vaš je zadatak jučer bio odgledati prvih pola sata filma i odgovoriti na pitanja. Pa provjerimo odgovore. Na pitanje kako započinje film i prepoznaješ li voditelja iz dnevnika, trebali ste odgovoriti kako film započinje dnevnikom, a možda ste prepoznali voditelja. Njegovo ime je Zoran Šprajc. Drugo je pitanje bilo što znači biti braća po krvi. To ste trebali opisati. Pa ste trebali opisati onu scenu u kojoj koko i zlatko režu jagodice na prstima, i postaju braća po krvi, odnosno pobratimili su se. Danas mi to kažemo da smo si BFF. Sljedeći je zadatak bio da promotrite odjeću i školske torbe, pa da ih kratko opišete. Sigurna sam da ste primijetili kako su njihove školske torbe znatno drugačije od vaših, kako su četvrtaste i krute, i kako dječaci nose košulje i trapez hlače. Možda ste i primijetili... Ako niste, onda to danas svakako učinite. Pogledajte maričinu frizuru. I što mislite? Kako je to Marica ima danas frizuru? A kako djevojčice i s kakvim frizurama hodaju danas? Kad smo već kod toga, obratite i pozornost na kazetofon i automobil Fičo koji mama vozi tamo negdje oko 40. minute. Mislim na božinu mamu. Obratite pozornost malo i na to. Sljedeće bilo pitanje koje je kokovo omiljeno jelo, a koje ne voli. Tako se koko posebno nasmiješi kada mu mama kaže da za ručak, odnosno večeru, imaju punjenu papriku, a nikako ne voli i napravi jedno namrštano lice kada mama kaže da mora pojesti rizi-bizi. Što je doletjelo kroz prozor? Vrlo prijeteća poruka. Sada ćete nastaviti gledati daljnih pola sata filma, odnosno do otmice Marice, pa odgovoriti na pitanja. Što Koko vidi kroz prozor tijekom kišne noći? Odakle zvukovi u podrumu? Tko je u Kokovoj sobi i kopamo u poladicama? Što je na papiru za avion? I koju je knjigu mama ostavila Kokovom prijatelju Boži? Uživajte i dalje u gledanju filma Koko i duhovi.